To pitanje ne mogu dati dok ne čujem što se događalo za vrijeme tih posjeta i dok ne vidim komparativnu analizu da mogu usporediti je li došlo do značajnijeg primjerice upotrebljavanja helikoptera u ovom mandatu za razliku od mandata prethodne predsjednice. Ono čemu se oštro protivim je da se ova rasprava svodi na jedan tip frajerisanja, pa onda vidimo da se svađamo oko toga tko je hrabriji i tko će prije i rađe uskočiti u helikopter ili gliser, čime se očito demonstriraju nekakvi mišići, umjesto da razgovaramo o tome tko je u stanju ponuditi bolji sadržaj i biti kvalitetniji čelnik jedne od vodećih institucija u Republici Hrvatskoj. Znači li to da vi ne biste toliko letjeli kao što su letjeli prethodnici? Ono što mogu sigurno reći je da ne bih nikada upotrebljavala proračunska sredstva iz vlastite komocije ili za privatne interese. A koliko bih letjela, o tome procjenjuju naravno i osiguranje i sigurnosne službe. Međutim, isto tako nemojmo se ponašati kao da je čelnik neke institucije, premijer Republike Hrvatske ili vrhovni vojni zapovjednik, jedan krumpir kojem se stavi povez na oči i onda ga se u gepeku provoza Republikom Hrvatskom. On itekako puno odlučuje i o sredstvima kojima će se kretati i o količini i načinu njihove uporabe. Je li zapravo ovdje najneobičniji element upravo to da predsjednik sam odlučuje i izdaje usmene zapovjedi glavnom stožeru o tome kako će se koristiti pojedina sredstva? Ima li on takve ovlasti uopće po zakonu? S obzirom na važeće uredbe, o tome odlučuje, s obzirom da je on i štićena osoba prve kategorije, osiguranje. Međutim, kao što sam i prethodno ponovila, nije riječ o nekome kome se stavi povez preko očiju, pa ga se onda provoza u nekom gepeku hrvatskom, nego je riječ i osobi koja i zna, u krajnjoj liniji sam predsjednik to dokazuje, kada je prozvao aktualnog premijera pa je rekao da se on boji voziti helikopterom i da se zato vozio manje, da očito i ta osoba usmjerava način koji će odrediti prijevoz koji će ona u konačnici voziti Republikom Hrvatskom. Ova pitanja ne smiju ostati neodgovorena. Znači, sada kada je ta tema pokrenuta, građani Republike Hrvatske imaju pravo na to da se rasvjetli do kraja. Međutim, isto tako ono što želim poručiti građanima Republike Hrvatske je da ova rasprava gdje se cijelo vrijeme svodimo na to, ali budimo realni, doista se svodimo na to tko je gori. Pa kada dođe tema koliko netko koristio glisere, onda drugi kaže on je koristio još više helikoptere ili obrnuto, a koliko on koristio glisere. Postoje oni koji su se kandidirali na ovim izborima i drago mi da sam izašla na ovim izborima, koji će donijeti nove standarde gdje će se moći raspraviti o tome i tko je bolji. A ovo prebacivanje loptice između osoba koje su itekako dugo prisutne u Republici Hrvatskoj u političkoj sceni, gdje se samo svađamo oko toga tko je gori i nismo u stanju preuzeti odgovornost za vlastito korištenje državnih resursa, je sigurno jedna štetna praksa koja će se dokinuti na ovim izborima. A nisam čuo odgovor na pitanje o usmenom zapovjedanju. Dakle, mene zanima, ima li predsjednik kao vrhovni zapovjednik, bez obzira kako glasi ta njegova funkcija po zakonu obrani, ovlasti neposredno, usmeno zapovjedati načelniku glavnog stožera ili bilo kojeg časnika da napravi ovo ili ono? Ima li on te ovlasti, biste li vi izdavali takve ovlasti, smatrate li da ako dođete na tu funkciju, da imate te ovlasti neposredno usmeno zapovjedati načelniku glavnog stožera ili bilo kojem časniku? Ustav je, a onda i pripadni zakon, jasno odredio na koji način se treba ponašati predsjednica Republike Hrvatske i u smislu ovoga kada se radi o nečemu što je između MORH-a i ureda predsjednika, a to je korištenje državnih resursa, onda je jasna linija kako ta odobrenja stižu određenim osobama koje ih i supotpisuju. Dakle, u mnogim stvarima, kada govorimo o zakonu o oružanim snagama, ne radi se isključivo. I zato imamo problem u funkcioniranju ključnih institucija u Republici Hrvatskoj. Ne radi se isključivo o ovlastima predsjednika, nego se radi o zajedničkom donošenju odluka. Tako je to u krajnjoj liniji i zakon propisao. Međutim, ako imamo taj problem, imamo i demokratske izbore da na njima riješimo problem neadekvatne osobe na čelu države, a ne trebamo zbog toga mijenjati zakone da bismo ograničili ustavom zajamčene ovlasti predsjednice. To možda sada želi učiniti HDZ, koji se zapravo samim time i predao, odnosno pokazao da smatra da njihov kandidat sigurno neće dobiti ove izbore. Može li predsjednik ili predsjednica neposredno usmeno zapovijedati, izdavati zapovijedi načelniku glavnog stožera ili nekom časniku, da ili ne? Ukoliko smatra da je to potrebno, može, ali ne bez ikakve kontrole. Dakle, ne o bilo čemu. Drugačije su ovlasti. Na temelju kojeg zakona?
Drugačije su ovlasti na temelju činjenice da zapovjeda oružanim snagama, ali to nije isto. Ona činjenica i ona situacija u kojoj predsjednica Republike Hrvatske ima neposredne ovlasti direktno zapovjedati, tiče se vojne ugroze. Dakle, jednog sasvim drugog stanja gdje upravo predsjednica Republike Hrvatske dolazi u prvi plan. A u mirnodopsko stanje, pretpostavljam da me to pitate, onda oko funkcioniranja oružanih snaga, jednu od ključnih, pa i ključnu ulogu ima Ministarstvo obrane. Dakle, to je bitna razlika. Mi ovdje ne govorimo o situaciji ratne ugroze, nego govorimo o mirnodopskom stanju. No, s obzirom da je kroz različite zakone ta ovlast, pa i u dodjeljivanju različitih činova, u dodjeljivanju pohvala i tako dalje, da ne ulazim sve detalje, podijeljena između tih funkcija, jedna odobrava, druga supotpisuje, jedna predlaže i tako dalje, mi moramo doista prodisati u smislu toga da na čelu države imamo i na čelu resornih ministarstava ljude koji su u stanju surađivati. Ako postoji takav oblik nesuradnje koji je doveo do disfunkcionalnosti oružanih snaga, to je izrazito ozbiljna optužba. Da li je to u političke svrhe ili doista, mi moramo čuti do kraja. Znači, nije banalno da u trenucima kada razgovaramo o ponovnom uvođenju vojnog roka, čime priznajemo hrvatskoj javnosti, osim ako tu temu isključivo ne politiziramo, da postoji sigurnosna ugroza, da izlazi ministar obrane, ja se ovdje moram fokusirati na njegovu funkciju, a ne na stranačku iskaznicu, koji govori da oružane snage ne mogu funkcionirati. To je izrazito ozbiljna sigurnosna ugroza u Republici Hrvatskoj. A ako ta optužba ne stoji, a o njoj ćemo pretpostavljam čuti aktualnog predsjednika, onda nastavljamo ovaj problem koji sam istaknula i zbog kojeg sam sazvala preskonferenciju, a to je politizacija vojske. I to je apsolutno nedopustivo. Ne zato što je nemoralno i isključivo zato što je nemoralno i što je protuzakonito, nego zato što je ozbiljna sigurnosna ugroza. Da te sigurnosne ugroze ne bi bilo, upravo zato imamo i vojsku i sve ostale institucije. U kojem smjeru vidite izmjene zakona o obrani? Rekli ste već oduzimanje ovlasti predsjednika. Što mislite konkretno što bi značile te izmjene zakona o obrani? Ne mogu doista nagađati, jer u čitavom nizu članaka zakona o obrani se oko oružanih snaga i načina njihovog funkcioniranja, imate mnoge i općenitije članke, radi o tome da zajedno i ministar obrane i predsjednik Republike Hrvatske donose bitne odluke za funkcioniranje oružanih snaga. Međutim, ono što je tu bitno je da ukoliko imamo disfunkcionalnog predsjednika, onda imamo i sada vrlo skoro, za nekoliko mjeseci, demokratske izbore, a o tome koliko jest ili nije on disfunkcionalan i koliko je netko od nas funkcionalan, odlučit će građani Republike Hrvatske. I tako to demokracija čini. A nećemo zbog lošeg predsjednika sužavati ovlasti koje trebaju idejno vrijediti za sva vremena ili se eventualno napređivati i ustavom zajamčene funkcije predsjednice Republike Hrvatske. Dakle, tome se protivim. A to vidim politički kao priznanje aktualnog ministra obrane, a možda tako i cijelog HDZ-a, da ne očekuju da će dobiti ove izbore. Inače, ne bi bilo potrebno mijenjati zakon, jer za nekoliko mjeseci će i doći nova predsjednica na čelo države. Smatrate li vi da je on disfunkcionalan? Ono što smatram, i zato se i jesam kandidirala, je da je potrebna promjena na čelu države i da se ta funkcija može obnašati mnogo bolje. U krajnjoj liniji, zato sam i sada o ovome svemu govorila i očekujem odgovornost svih onih koji su trenutno u ovom procesu prisutni u raspravi, isto tako i predsjednika Republike Hrvatske. Upotrijebio sam izraz koji ste vi upotrijebili, dakle disfunkcionalan. Smatrate li da on disfunkcionalan ili nije, ili pokušavate zaobići snažan izraz? Ja sam rekla da iz ovoga što je rekao ministar Anušić proizlazi da je predsjednik Republike Hrvatske disfunkcionalan. Ali vaše mišljenje? Moje mišljenje je da predsjednika Republike Hrvatske treba smijeniti na ovim izborima zato što on nije dovoljno dobro obavljao svoj posao i zato što je također doprinio ovom procesu politizacije vojske. I to je moje mišljenje. Zato sam se kandidirala za predsjednicu Republike Hrvatske. U krajnjoj liniji da zato i zbog ove klackalice koja je stvorena, da samo možemo raspravljati o tome tko je gori, pa tko je više zloupotrebljavao ili glisere ili helikoptere, dođe netko i kaže da to nije jedini mogući niti svijet, niti izbor. Dakle, ne, ja nisam zadovoljna mandatom Zorana Milanovića, ja sam u krajnjoj liniji i prva iskoračila sa svojom kandidaturom i jasno rekla da smo mi prečesto imali karakter s predsjednikom umjesto predsjednika s karakterom. Potpuno je nejasno zapravo koje
na koje promjene zakona ministar cilja, s obzirom da je u vrijeme dok je premijer bio Točno. Milanović, zapravo on sam napisao zakon i, prema kojem su iz ruku predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika izbijene sve ovlasti koje on može neposredno sam donositi. Preostale su samo ovlasti gdje on ima, radi nešto na prijedlog sabora, ministra, načelnika glavnog stožera i vlade ili na njihov supotpis. Nije preostalo ništa drugo osim činova. Dakle, što se uopće može promijeniti? Ja mislim iz onoga što proizlazi iz zakona, kao što sam rekla, radi se isključivo o nekom suodlučivanju gdje je potreban konsenzus više strana, da se njega jednostavno pokušava isključiti iz svih tih procesa. Jer su njegove ovlasti već do sada u bitnoj mjeri ograničene. Kroz svoju kandidaturu ja sam predložila drugačiji model i očekujem i od drugih kandidata da se o tome izjasne, jer je bitno pitanje ovlasti predsjednice Republike Hrvatske, a to je s obzirom na neposredni legitimitet koji je izrazito velik predsjednice Republike Hrvatske, s obzirom na potrebu za ravnotežom u političkom životu i na činjenicu da ta funkcija i povijesno za nas ima izrazito bitnu ulogu, a ima izrazito bitnu ulogu i u očima građana Republike Hrvatske, da se njezine ovlasti na neki način trebaju proširiti u smislu toga da može imati, što je sada ostalo u sivoj zoni oko proglašenja zakona, mogućnost predlaganja veta u nekim uvjetima na zakone, ali da taj veto isto tako bude povratno kontroliran, primjerice od dvotrećinske saborske većine, zato što ne može niti ta ovlast biti u demokratskom parlamentarnom sustavu nekontrolirana. Dakle, ja idem u tom smjeru. Da, idem u smjeru toga da one ovlasti koje trenutno nisu do kraja kvalitetno obrazložene, pa se zato i oko tog proglašenja zakona ni ne upotrebljavaju u potpunosti, da one budu jasno definirane, ali i da predsjednička uloga, s obzirom na bitnost koju ima u hrvatskom društvu, ima jednu jaču ovlast, koja isto tako će biti povratno kontrolirana. Mi smo sada zapeli u jednoj slijepoj ulici i to je vidljivo svim građanima Republike Hrvatske. Međutim, to s jedne strane znači da trebamo pronaći i nova rješenja koja idu kroz propise, ali i s druge strane da trebamo mijenjati osobe koje su na čelu institucija. Kandidirala sam se na izborima za predsjednicu Republike Hrvatske da pokažem način na koji to treba mijenjati. Isto tako, kada govorimo o propisima, ne postoji razlog da mi nemamo transparentan uvid, ne u stvarima koje su sigurnosno pitanje, ali u ovim nekim općim stvarima koji se tiču toga da je netko letio s Hvara u Knin i tome slično, koja je posljedica takvog letenja. U krajnjoj liniji, nekakva moralna obveza predsjednika Republike Hrvatske, kada ova tema dođe na dnevni red, je da da potpun odgovor. A što se tiče načina koji su ti podaci iscurili, to također oštro osuđujem, jer kakvu mi uopće poruku šaljemo, možemo mi nabaviti ne znam koliko hoćemo Rafala, ne znam koliko hoćemo druge bitne vojne opreme, ako mi pokazujemo kroz ovako postupanje ne samo hrvatskoj javnosti, nego i našem okruženju, da postoji disfunkcionalnost u oružanim snagama, da je naša vojska politizirana i da se ne zna tko o štome i na koji način odlučuje, a da trenutno imamo, i ponovo ću se vratiti na to, ministra obrane koji je rekao da oružane snage da više ovako ne mogu funkcionirati. Ja ne mogu dati odgovor zašto i do koje mjere je problem ozbiljan i tko je u potpunosti kriv, ali očekujem i ovdje pozivam aktere te priče da kažu i daju građanima Republike Hrvatske sve podatke. Pa kada govorimo i o drugim pitanjima koje se tiču vojske, o kojima bi također trebali imati ozbiljniju raspravu tokom ove kampanje, one se tiču primjerice vojnog roka, to sigurno nije tema kojom se signalizira vrlina ili stvara privid mogućnosti nekakve obrane od vojne ugroze nekim oblikom tečaja. Ili se ona podiže prije parlamentarnih izbora, ovlast spominje u nekakvom programu, a onda posljedično ovako čujemo dijelove mogućeg nacrta. Da bismo imali dobar i kvalitetan vojni rok, s obzirom na ono što kažu vojni stručnjaci s kojima usko surađujem, jer sam i godinama predavala na ratnoj školi Ban Josip Jelačić i s kojima sam se konzultirala oko ovih pitanja, onda bismo govorili o nečemu što traje do 6 mjeseci. Uvažavajući sav materijalni napredak hrvatske vojske i njezinu modernizaciju i nove tehnologije, pa i pomoć koju imamo u suradnji sa NATO-om, to bi se možda moglo suzbiti na 3 do 4 mjeseca. Ali teško da nešto ispod toga bi bilo moralno prihvatljivo u smislu toga da ne bi bilo isključivo
trošenje proračunskih sredstava za nešto što dugoročno ne bi donijelo napredak u korištenju vojnih resursa i obrane Republike Hrvatske. Tako da trebamo čuti i detalje o tome, ali ne izbjegavati tu temu kao što čini primjerice i aktualni predsjednik koji ima uvid u stanje vojske, a od njega nismo čuli jasan stav.